medalja i pehara. Zahvalio bi ekipama koje su danas bile na prvom ljetnom Legend Cupu 2019. Hvala sportskim prijateljima, kolegama, trenerima, igračima. Hvala Bogu, vrijeme nas je poslužilo. Nadam se da je bilo sve u redu. Ako nešto nije bilo dobro, popravit ćemo do ugodine. Znači, krenut ćemo sa dodjelom medalja na četvrto mjesto. Tu je svojila ekipa Škola nogometa Željezeća Slavonski Brod. Čestitam. Čestitam još jednom ekipu Željezeća na 24. mjestu. Bravo! Bravo! Još jednom čestitam ekipi Škole nogometa Budenka Kolonja na 23. mjestu. Drugo mjesto na prvom ljetnom Legend Cupu osvojila je ekipa naših velikih i dragih prijatelja iz Škole nogometa Neptun. Još jedan čestitam Škole nogometa Neptun. I prvaci prvog nogometnog ljetnog kupa su također naši dragi prijatelji iz Vidovaca, jer više ne bi se ljutili ovi drugi. Neke stvari će morat popraviti, ali dogodim se to rješavati. Dečki, čestitam vama i treneru i hvala vam što ste došli do toga. Bravo.
Gorna, sve veće. Luki će biti presretan. Hvala svima, možete se slikati ko želi, gdje god želite.